treba čovjek gledati, braćo, i je umjeren i kako kritikuje i kada kritikuje i radi čega, a kažemo, vjerujem da dosta puta kritikujemo svi mi na način kako ne treba kritikovati i zbog stvari zbog kojih kritika uopće nije potrebna. Jer u kući gdje ima četvoro, petoro djece i žena, ako ne vjeruješ, pošalji ženu svojoj majici jedno 15 dana. Ne treba, dovoljno je 3, ali eto, 15 dana pošalji. Pa ostani sa četvoro, petoro djece, pa kad se vrati ona, neće te poznati. Neće te poznati, jel tako? Sam ćeš sebi kosu čupati s glave. I onda ti dođeš, sad djeca nešto nije u redu, nešto dijete nije presvučeno, nije ovo, nije ono. Nekada kritike koje je žena zakasnila. Pa dobro, u redu, pošalji ti ženu, nek sjede dole u auto i nek surpa u auto. A ti ostani, pripremi četvoro djece i iznesi napolje. Hajde.